tu. No miluj kada nas prisnižo, neko po sebi potu savladat ćemo tom. Braćo moja, radujmo se, Bog je tu, Bog je tu, Bog je tu. Braćo moja, radujmo se, Bog je tu, On je s nama tu. Ljubav je Božja razlivena u srcima našim, po Duhu Svetom koji prebiva u nama, aleluja, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Braćo i sestre, ovdje okupljeni na Plehanu, svima onima koji nas gledaju putem Posavina TV-a ili slušaju na Radio Mariji u Bosni i Hercegovini i Radio Postaji Odžak, iskreno od srca želim mir i dobro. Danas na Svetkovinu duhova okupljamo se oko stola Gospodnjeg kako bismo bili ojačani božanskom snagom i kako bismo smogli naše ljudske snage da se prepustimo vodstvu Duha Svetoga da nas vodi kroz naše živote. Današnja nedjelja je ujedno i dan kruha Svetog Ante. Svi prilozi koje danas budemo prikupljali iće za dobrobit kruha Svetog Ante. Pod ovom svetom misom molit ćemo za čitavu našu župsku zajednicu, za sve one koji nas prate putem društvenih medija, a molit ćemo i za naše pokojne. Posebno ćemo se imenom i prezimenom sjetiti pokojnih Anđe i Mate Princip Bubalušinih, svih pokojnih iz obitelji Princip, pokojnih Jele i Joze Ravlića. Braćo i sestre, ovdje smo danas onako malo u šarolikom izdanju. S nama su djeca iz područne škole iz Potočana, osnovna škola Vladimir Nazor iz Odžak, područna škola Potočani, ali nisu to jedina djeca koju imamo danas ovdje. Imamo danas ovdje s nama i malu Dolores, jel? Dolores iz Sarajeva. S nama su i prijatelji i suradnici Radio Marije iz Sarajeva. Znači, svi smo se zajedno ovdje okupili kako bismo slavili Boga. I svakako tu su i naši domaći Plehančani iz Modrana, Zelenika, Šušnjara, odakle nas ima sve, a s nama je i Damir Markić, naš vjerni biciklista koji nas redovno svake mlade nedjelje posjećuje ovdje. I kad ovako nabrajamo odakle nas sve ima, sigurno postavljamo pitanje šta nas to okuplja ovdje. Na Svetkovinu Uzašašća Gospodnjeg ove godine smo slušali u Evanđelju da Isus upućuje svoje učenike: idite u Jeruzalem i tamo čekajte, tamo ću vam poslati Duha branitelja. Tamo ćete dobiti snagu Božju. I zašto baš u Jeruzalem? Isus ih šalje na izvorište, središte duhovnog života njihovog. Oni su bili svi Židovi. Središte židovskog duhovnog života je bilo u Jeruzalemu. Mi smo se danas okupili ovdje u vjersko-kulturnom središtu na Plehanu, u Franjevačkom samostanu, u ovoj samostanskoj župskoj crkvi. I nemojmo zaboraviti da su upravo samostanske crkve kroz dugu bosansku povijest bila središta i osnovna ishodišta duhovnog rasta i života kroz čitavu bosansko-hercegovačku povijest. Zato neka nam ova sveta misa bude poticaj da tragom naših predaka uistinu na izvorištu duhovne snage crpimo
onu energiju koja nam je potrebna da u današnjem svijetu budemo dostojni svjedoci Božje ljubavi i Božje dobrote. Da bismo bili dostojni te snage, priznajmo da smo grešni ljudi i pokajmo se za svoje grijehe. Ispovijedam se i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, vaša djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini. Dajmo ti slavu, čast i hvalu, tebi podižemo ruke, tvoje ime slavimo, jer velik si, činiš djela velika, niko nije kao ti, Isuse. Nitko nije kao ti, jer velik si, činiš djela velika. Nitko nije kao ti, Isuse. Nitko nije kao ti. Pomolimo se. Bože, ti otajstvom današnje svetkovine posvećuješ u svakom plemenu i narodu cijelu crkvu. Izli na sav svijet darove svoga duha, što si svojom dobrotom učinio na počecima crkve, to i danas izvrši u srcu svojih vjernika. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji u jedinstvu s Tobom i s Duhom Svetim živi i kraljuje Bog, po sve vijeke vjekova. Poslušajmo Božju riječ. Prvo čitanje čitaće nam Željka Grgelašev iz Sarajeva. Čitanje dijela apostolskih. Kad je napokon došao dan pedesetnice, svi bijahu zajedno na istom mjestu. Eto iznenada šuma s neba, kao da se digne silan vjetar i ispuni svu kuću u kojoj bijahu i pokažu im se kao neki ognjeni razdijeljeni jezici, te siđe po jedan na svakog od njih.
Svi se napuniše Duha Svetoga i počeše govoriti drugim jezicima, kako im je već Duh davaše zboriti. A u Jeruzalemu su boravili Židovi, ljudi pobožni iz svakog naroda pod nebom. Pa kad nastaona buka, strčaše se mnoštvo i smete, jer je svatko čuo govoriti svojim jezikom. Svi bijahu izvan sebe i divljahu se govoreći: gle, nisu li svi ovi što govore Galilejci? Pa kako to da ih svatko od nas čuje na svojem materinskom jeziku? Parti, Međani, Elamljani, žitelji Mezopotamije, Judeje i Kapadocije, Ponta i Azije, Frigije, Pamfilije, Egipta i krajeva libijskih oko Cirene, pridošlice Rimljani, Židovi, sljedbenici, Krečani, Arapi, svi mi čujemo gdje našim jezicima razglašuju veličanstvena djela Božja. Riječ Gospodnja. Drugo čitanje čitat će nam gospođa Ružica Grgić iz Župe Potočani. Čitanje prve poslanice Svetoga Pavla Apostola Korinčanima. Braćo, nitko ne može reći Gospodin Isus osim u Duhu Svetom. Različiti su darovi, a isti Duh, i različite službe, a isti Gospodin, i različita djelovanja, a isti Bog, koji čini sve u svima. A svakome se daje očitovanje Duha da koristi. Doista, kao što je tijelo jedno, te ima mnogo udova, a svi udovi tijela, iako mnogi, jedno su tijelo, tako i Krist. Da u jednom duhu svi smo u jedno tijelo kršteni, bilo Židovi, bilo Grci, bilo robovi, bilo slobodni, i svi smo jednim duhom napojeni. Riječ je Gospodnja. Sad ćemo čuti posljednicu za današnju svetkovinu koju će nam pročitati Ivana Katavić i Dijana Klemo. Dođi duše presveti, sa neba nas posjeti, zrakom svoje milosti. Dođi oče ubogih, djelitelju dara svih, dođi srca svjetlosti. Tješitelju tako blag, ti nebeski goste drag, pun miline, hlade tih. Umornima odmore, u vrućini lahore, razgovore žalosnih.
sjaju svjetla blaženog, sjaj u srcu puka svog, napuni nam dušu svu. Bez božanstva tvojega čovjek je bez ičega, tone sav u crnom zlu. Nečiste nas umivaj, suha srca zalivaj, vidaj rane ranjenim. Mekšaj čudi kamene, zagri grudi ledene, ne daj nama putem zlim. Svim što vjeru imaju, što se u te ufaju, 7 svojih dara daj. Daj nam krepost zaslužnu i smrt lijepu blaženu, daj vjekovit svima raj. Amen. Aleluja. Mogu pjevati novu pjesmu srca svoga, želim pričati, mogu pjevati novu pjesmu srca svoga. Zaniću te, novu pjesmu pjeva tebi. Tebi. Aleluja, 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 aleluja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Kad bi uvečer onoga dana, prvoga u tjednu, a učenici u strahu od Židova zatvorili vrata, dođe Isus, stane u sredinu i kaže mir vama. To rekavši pokaza im ruke i rebra i obradovaše se učenici vidjevši Gospodina. Isus im stoga ponovno reče, mir vama. Kao što mene poslao Otac i ja šaljem vas. To rekavši, dahne u njih i kaže im, primite Duha Svetoga. Kojima otpustite grijehe, otpuštaju im se, kojima zadržite, zadržani su im. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Hriste. Hvaljeni su si, Marija. Hvala Pater Mati Aniću, ravnatelju Radio Marije u Bosni i Hercegovini, koji nam je navijestio evanđeosku riječ. Inače, rijetko kada ovako započinjem promišljanje poslije čitanja evanđelja, ali današnja evanđeoska riječ neki bi na prvu rekli da je upućena samo svećenicima, jer kako nas naš kršćanski nauk katolički uči, da su svećenici ti koji imaju ovlast ispred crkve griješiti od grijeha jedni put. Međutim, ako pogledamo u cijelosti i ono što smo na početku ove svete mise rekli, što nas je danas ovdje okupilo, i ako saslušamo ponovo, ako se vratimo na ono što smo čuli u misnim čitanjima o okupljenoj zajednici u Jeruzalemu, o silasku Duha Svetoga i o činjenici da danas zapravo crkva slavi svoj rođendan, onda ova zadaća otpuštanja i praštanja grijeha nesumnjivo spada na svakoga od nas. Jer naš odnos prema Bogu, kako čitamo u evanđeljima, uvijek i uvijek se očituje u odnosu prema bližnjemu. U odnosu prema onome s kime živim, koga u životu susrećem, s kime radim. Ne samo u odnosu prema onima koje mi volimo,
nego i u odnosu prema onima koji su nas uvrijedili, koji su nas ranili. Zašto danas na rođendan, na dan veselja i radosti u crkvi ja govorim o onima koji su nas ranili? Zato što naša radost i naše veselje ne mogu biti potpuni ako mi u sebi nemamo snage da opraštamo. I opet, gledano našim ljudskim mjerilima, zato je potrebno puno više od naše ljudske snage. Svi smo mi skloni za dobrobit ovozemaljskih dobara, braniti svoj ego, pod navodnicima braniti svoju čast. To postaje pitanje časti, postaje pitanje opstanka, postaje pitanje vrijednosti i u svemu tome, pred strahom da se to ne ugrozi, mi počinjemo zatvarati svoje srce, počinjemo zatvarati ljubav koja nam je darovana. Zatvaramo je u svome srcu i na taj način je ni manje ni više nego gušimo. To je s jedne strane. Međutim, naš dolazak ovdje ja se sad usuđujem kazati slobodno, iz čitave Bosne, vjerujem da ima netko iz Hercegovine. Među vama, pazite, znači iz Dalmacije čak, znači iz Dalmacije vamo kroz čitavu Bosnu, tamo na istok ima nas iz Tuzle čak. Nisam jedini. Znači, sa svih strana smo se okupili ovdje i slušali smo u prvom misnom čitanju koga sve bijaše u Jeruzalemu. Ne samo Židova, onih domaćih, nego su tu i Grci i ovi i oni, nabraja sad tamo da ne čitam, da ne škicam previše. Znači, sa svih strana se okupili u Jeruzalemu i na sve njih silazi snaga Duha Svetog. Mi smo se okupili ovdje, znači, sa svih strana ove naše, ja se usuđujem kazati, napaćene Bosne i Hercegovine, pa i Dalmacije, ovdje upravo po istu tu snagu koja nam je obećana. I sad dolazi radost i veselje. Ta snaga koja nam je obećana daruje nam se danas. Imamo ispunjenje tog obećanja. Imamo ispunjenje i sam Gospodin, već na krštenju smo pomazani svi Duhom pomazani krizmom i već na krštenju smo primili Duha Svetog koji nas iznova svaki puta glasom naše savjesti poziva kako da upravljamo svoj život. I opet ćemo mi kazati, jest, lako je to kazati, ali treba to živjeti. Zato treba snage. A snagu dobivamo ni manje ni više nego u presvetom oltarskom sakramentu. U onome što je najsvetije za nas. I ja vjerujem da je to Božja promisao, ili ne znam nija kako već, nije to samo slijed vremena, da je na današnju nedjelju, pedesetnicu, nedjelju duhova, ujedno i mlada nedjelja, kada se ovdje na Plehanu okupljamo posebno zbog klanjanja pred istim presvetim oltarskim sakramentom, pred tim vječnim izvorištem božanske snage koja se daruje svakom čovjeku. I braćo i sestre, da se mi ne bismo uzoholili, nije to namijenjeno samo nama koji smo došli ovdje. Ista ta ljubav je, isti taj duh je razliven i hrabri i jača i sve vas koji nas slušate putem radija, Radio Marije u Bosni i Hercegovini, radio postaje Odžak, drugih radio postaja koje nas prenose putem televizije, posavske televizije,
svih vas koji nas pratite putem YouTube-a ili Facebooka. Da, nemogućnost dolaska u Jeruzalem ne znači otpisanost. I sad se vratimo malo u Stari Zavjet. Danas nema čitanja iz Starog Zavjeta. Ali prorok, čini mi se Jeremija, govori upravo o takvima koji se ne mogu vratiti izvorištu. I ista riječ, ista poruka je današnje svetkovine, našeg današnjeg okupljanja ovdje na plehanu oko stola Gospodnjeg. Oko izvorišta naše snage, oko izvorišta naše hrabrosti. A poruka je ova: tamo gdje jeste, gdje nas slušate, Bogu se molite. Molite za mir one zemlje u kojoj jeste, jer o njihovom miru ovisi i vaš mir. Ali ima nastavak koji kaže: ali svoju djecu uporno poučajte i govorite im o obećanoj zemlji, govorite im o Jeruzalemu, govorite im odakle ste i odakle vama snaga. Ta snaga nije sa televizije ili sa radija, nego od stola Gospodnjeg. Za sve vas koji ste s Plehana pa nas slušate tamo negdje daleko, rećete da je to na Plehanu. Da, Plehan jest vjersko i kulturno središte čitavog ovog dijela Bosanske Posavine, od Usore do Save, od Ukrine do Bosne, ali i šire. Međutim, ono što je dalo vrijednost Plehanu nije samo ovaj brijeg, nego upravo ovaj svečani stol koji nas okuplja. Oltar na kojem nam se sam raspeti i uskrsli Gospodin daruje. Oltar s kojeg nas on jača, hrabri. Oltar odakle nam on daje branitelja da nas uistinu vodi na našem životnom putu. Hraneći se iz te činije, vi stari znate šta je činija, ona obiteljska zdjela iz koje su jeli svi zajedno. Hraneći se na zajedničkom oltaru od zajedničke snage koju nam Bog svima daje, uistinu jesmo jedna velika obitelj. Jesmo živa crkva koja danas slavi rođendan. I zato imamo razloga, usprkos svim promišljanjima, razmišljanjima, procjenama, imamo razloga biti veseli. Pazite, danas je ovdje djece više nego što bude u 5 mjeseci čitavi što se okupi. Zar to nije razlog za radost i veselje? Jeste. I osim ovih malih anđelčića koji su došli iz škole, tu su i anđeli iz Potržana koji su ovako slatko, osobito onaj psalam zapjevali. Pazite, danas u mladosti zapjevati Isusu nije baš popularno. To ove djevojke znaju bolje nego ja. Bolje nego vi. Ali usprkos tome, radost, čuli smo da radosno pjevaju. Čuli smo ih da, kako kaže Evanđelje, čuli smo ih pjevati radosno. Odakle ta snaga za tu radost i veselje? Htjeli mi ili ne, snaga je tu, ona nam se daruje. Na nama je, braćo i sestre, hoćemo li poslušati glas Duha Svetog i tu snagu iskoristiti onako kako nam savjest nalaže, ili ćemo pustiti da to voda odnese
pa će negdje iza nas negdje neko napraviti hidroelektranu, pa će on prodavati struju, a ne mi, a mi ćemo se i dalje gušti u svom mraku. Ili ćemo stvarno zahvaliti Gospodinu i s radošću kad izađemo sa ovog misnog slavlja, s radošću živjeti i koristiti tu snagu da drugi na nama prepoznaju da jesmo vođeni Duhom Svetim, ojačani tijelom i krvlju Kristovom žrtvom i uvijek u okrilju očeve ljubavi. Samo na taj način možemo ispuniti posljednji Isusov nalog kojeg je dao svojim učenicima, to jest da budemo njegovi svjedoci, navjestitelji njegove radosne vijesti sve do na kraj svijeta. Za takvo nešto potrebno je uvijek i iznova vraćati se izvorištu vjere. Zato kao jedna obitelj učvrstimo svoju vjeru moleći zajedno s čitavom katoličkom crkvom. Vjerujem u jednoga Boga. I opet će doći u slavi suđe žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Otca i Sina, koji se s Otcem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu, katoličku i apostolsku crkvu, ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Pomolimo se, braćo i sestre, nebeskom Otcu da nam pošalje svoga Svetog Duha na zazive koje će u ime svih nas izreći sestra Marija Rahela Brkić. Svi ćemo jednoglasno odgovarati: Oče, pošalji nam Duha Svetoga. Oče, pošalji nam Duha Svetoga. Za crkvu, da bi uspješno navještala evanđelje, molimo te. Oče, pošalji nam Duha Svetoga. Za papu, biskupe i svećenike, da se svaki dan oslanjaju na silu odozgo, molimo te. Oče, pošalji nam Duha Svetoga. Neka ova župa Plehan i cijel dervenski kraj bude mjesto gdje će se slaviti Tvoje sveto ime, gdje će živjeti vjera i plamtjeti ljubav u srcima Tvojih vjernih, molimo te. Oče, pošalji nam Duha Svetoga. Za obitelji, da bi živjele u slozi i ljubavi, molimo te. Oče, pošalji nam Duha Svetoga. Za djecu i mlade, da rastu u mudrosti i milosti, molimo te. Oče, pošalji nam Duha Svetoga. Za našu domovinu, da obnovi svoje duhovno i materijalno lice, molimo te. Oče, pošalji nam Duha Svetoga. U jednom trenutku tišine iznesimo pred Gospodina molitve koje nosimo duboko u svojim srcima.
Sve ove naglas rečene i one u srcu zadržane molitve primi, Gospodine, po Kristu Gospodinu našemu. Molimo, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu Svemogućemu. Primi, Gospodine, žrtvu iz tvojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitave svoje svete crkve. Ispuni, Gospodine, obećanje svoga Sina. Nek nas Duh Sveti uvede u otajstvo ove žrtve i otvori nam svu istinu. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Gospod vodi vin slavama i vivi s duhom tvojim. Govore se vrcava, imamo Boga kod Gospodinava. Hvala valu da babajmo Gospodinu Bogu na vašemu. Dostojno je i pravedno. U istinu, dostojno je i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine, sveti Oče, svemogući i vječni Bože. Danas si dovršio uskrsno djelo spasenja. Danas si poslao Svetog Duha vjernima, koje si pridružio sudbini svoga Sina. Danas se crkva predstavila svijetu, kad si svim narodima dao poznavanje Boga, da te u istoj vjeri slave svi jezici na zemlji. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom uskrsnom radošću, a i višnje sile i snima anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave, govoreći bez prestanka. Hosana, Hosana u visini. Hosana, Hosana, Hosana u visini. Boga slavimo mi, radosno srcem svi. Budi slavljeno Bože naš, Hosana u visini. Slava
kralju kraljeva, slava, slava, slava kralju kraljeva. Boga slavimo mi, radosno srcem svim. Budi slavljeno Bože nas, osana ubit kraljeva. U istinu, sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoje smrt, Gospodine, nevještvo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoje slave razum iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Vinkom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća, pokojnih Anđe i Mate Princip Bubalušinih, svih pokojnih iz obitelji Princip, Jele i Joze Ravlić i svih onih koji preminuše u Tvome smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava u sve vijeke vjekova. Amen. Krštenjem i primanjem Duha Svetoga svi smo postali djeca Božja. Okupljajući se na rođendan Majke Crkve, na zajedničko slavlje, priznajemo da smo dio i prihvaćamo, ponavljamo, potvrđujemo da smo dio te božanske obitelji. Zato se u nastavku ovog misnog slavlja obratimo Otcu našem nebeskom i molimo zajedno kako nas je naučio njegov Sin Isus Krist. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako je na nebu,
tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Izbavi nas, molimo Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo vazda slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda s vama. I s duhom Tvojim. Pružimo znak mira jedni drugima. Gospodine Isuse Kriste, neka nam darovanje Tvoga tijela i krvi ne bude na sudu i osudu, nego po Tvoje dobrote neka nam bude duši i tijelu, zaštita i lijek. Evo jaganjca Božijega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago nama, pozvani smo na gozbu jaganjčevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš potrov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja.
Dušo Kristova posveti me, tijelo Kristovo spasi me, Kristova napoji me, vodo iz prsa Kristovih operi me, muko Kristova okrijepi me, o dobri Isuse usliši me, među rane svoje sakri me, ne dopusti da se odijelim od tebe, od neprijatelja zlobnoga brani me, na času smrti moje zovni me i zapovjedi mi da dođem k tebi, da te sa svetima tvojim hvalim i slavim u vijeke vijekova. Amen. Pomolimo se. Bože, ti svojoj crkvi dijeliš dare nebeske, čuvaj u nama milost koju si dao, da dar Duha Svetoga vazda u nama djeluje, a duhovna hrana unaprijedi djelo vječnog otkupljenja. Po Kristu Gospodinu našem. Amen. Slijedi blagoslov s presvetim. Svet, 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 i presvet, Isusu, carskomu, Premili Isuse Kriste u presvetom oltarskom sakramentu, danas na rođendan tijela Tvoje crkve, ovdje smo se okupili kako bismo u svojoj nesavršenoj vjeri Tvojoj dobroti i milosti prepustili sve svoje boli i teškoće, s Tobom podijelili sve naše radosti, od Tebe zatražili branitelja da nas vodi u svim našim dvojbama. Isuse Kriste, Sine Boga živoga, koji si prisutan ovdje pred nama, koji nam se daruješ na opipljiv način u presvetom oltarskom sakramentu, molimo Te za čitavu Majku Crkvu. Molimo Te za sve one koji su krštenjem ušli u obitelj Nebeske Crkve. Svojim duhom upravljaj i jačaj papu našega Franju, sve biskupe i poglavare Svete katoličke crkve. Tvojoj milosti preporučamo sve svećenike kojima si povjerio da navještaju Tvoju radosnu vijest, da dijele Tvoje sakramente. Neka jačani Duhom Svetim budu dostojni vršitelji te zadaće. Sve redovnike i redovnice svojom milošću ojačaj u nasljedovanju Tvojeg evanđeoskog života. Svima nama ovdje okupljenima i svim kršćanima
podari hrabrosti da budemo vjerni svjedoci Tvoje ljubavi i vjernosti, Tvoje brige za ovaj svijet. Tvojoj milosti, ljubavi i dobroti, Tvome duhu preporučamo i sve one koji su ranjeni grijehom udaljili se od Tebe. Neka ih snaga Tvog duha potakne i privuče da se odreknu svoga grešnog puta i vrate u krilo Majke Crkve. Molimo Te za sve one koji su ranjeni ovisnošću, razvratnim životom, sve one koji su se dali zarobiti materijalnim dobrima. Neka ih Tvoj duh prosvijetli i ojača, da u Tvom prisustvu prepoznaju pravo izvorište snage i pravi put u ovom životu. Molimo Te za sve naše mlade, za ovu djecu koja su danas ovdje na Plehanu, za djecu širom svijeta. Neka Tvoj duh vodi njihovo odrastanje, da sretno i radosno mogu biti svjedoci Tvoje ljubavi i vjernosti. Molimo Te za sve one koji Te veličaju pjesmom. Molimo Te za sve naše bolesne i umiruće. Gospodine, ojačaj ih, daj im snage da po Tvom primjeru strpljivo nose svoj križ i ojačani Tvojim duhom da tako zavrijede ući u Kraljestvo Božje, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Divnoj dakle tajni ovoj, hlavavanja se smjerno mi vivi, stari zakon žrtvi novovoj, nek se sada ukloni vivi. Vjera duši čovjekovoj, nek spoznanje dopuni. Bogu Otcu, Bogu Sinu, hvala pjesmom radosnovom, slavimo im veličinu, častimo i dušom svovom. Duhu Svetom nek se vivinu, glasi vik mojom je tako. Kruh s neba dao si njima, aleluja. Koji svaku slastu sebima, aleluja. Pomolimo se. Bože, koji se udostojao razveseliti svijetu uskrsnućem svoga Sina, Bože, koji si nam u divnom sakramentu ostavio uspomenu muke svoje, podaj nam, molimo, tako častiti sveta od tajstva tijela i krvi Tvoje, da vas da osjećamo u sebi plod otkupljenja Tvojega, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova.
premili Isuse Kriste, kao zadovoljštinu za svoje grijehe, kao zadovoljštinu za grijehe svega svijeta. Znamo da se Tvoje ime blati, nepromišljeno koristi. Zato iznosim ove pohvale Tvome imenu. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljen budi Bog. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljeno njegovo sveto ime. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljen Isus Krist, pravi Bog i pravi čovjek. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno ime Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljeno presveto srce Isusovo. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljena predragocjena krv Isusova. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Isus u presvetom oltarskom sakramentu. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljen Duh Sveti Utješitelj. Blagoslovljena velika Bogorodica presveta Djevica Marija. Blagoslovljena Sveta presveta Djevica Marija. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno sveto i bezgrešno njezino začeće. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno njezino slavno uznesenje. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljeno ime Marije, Djevice i Majke. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen sveti Josip, njezin prečisti zaručnik. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i svojim svetima. Blagoslovljen Bog u svojim anđelima i u svojim svetima. Ne ostavi nas nikad, blagoslovi nas svagda, budi s nama svaki čas. Isus Poslušajmo župske obavijesti. Nemoj ti sedam, ti si dobar. Braćo i sestre, još jedan put drago mi je da smo se danas na nedjelju 9. lipnja 2019. godine na rođendan naše Majke Crkve na Svetkovinu duhova i ovu mladu nedjelju okupili ovdje na Plehanu da zajedno slavimo ovaj rođendan naše majke. Iskreno se zahvaljujem pater Mati Aniću i prijateljima i suradnicima Radio Marije u Bosni i Hercegovini što su danas našli zgodnim hodočastiti na ovaj dan ovdje na Plehanu. Hvala učiteljici Ivanki i ovim malim anđelčićima koji su također danas se pripremili i našem Marku, učitelju Marku, učiteljici Ivanki i učitelju Marku što su pripremili djecu danas za ovo slavlje. Hvala roditeljima što djecu podržajete u ovome. I hvala našim anđelima što čuvaju ovako lijepe glasove. Prošli put kad smo se sjeli bili su im onako malo tamnije obučeni. Ja ih pitao kako se zovu, kažu Čarlijevi anđeli. Koji vam je Čarli sad, majko? Ja nisam znao o kome je riječ. Kad danas pita, kaže, danas se puno su veseliji, izgledaju onako onim tamnim bojama, nisu baš izgledali tako veselo. Danas puno veseliji izgledaju,
Danas se stvarno spremno za slavlje i veselje i hvala vam na to je puno. Ja vas sve pozivam da posle ove svete emisije nastavimo sa druženjem dole ispred samostana. Međutim, prije nego što završimo, zamolit ću malo samo pater Matu da predstavi malo Radio Mariju, našu suradnju, a onda ću ja kratko kazati raspored nama za sljedeći tjedan, primit ćemo blagoslov i nastaviti sa popodnevnim druženjem. Prije par mjeseci počela suradnja Radio Marije i Plehanskog samostana kako bismo i kroz taj medij podržali njihovu ideju da se ljudi vrate ili navrate, da se okupljaju, da se susreću i da se informiraju, što je između ostalog emisija Radio Marije. Dakle, bilo nam je drago, pogotovo kad smo vidjeli njihov entuzijazam, želju, da se ovaj Plehanski samostan nekako vrati u nekoj formi, makar kroz neko dugo vrijeme, vrati, približi tamo gdje je nekada bio. Nas je danas u Bosni i Hercegovini katolika relativno malo, možda još sa tendencijom smanjivanja, ali ne trebamo zaboraviti da mi svoje kršćanstvo i svoje vjeru ne živimo samo za sebe. Mi smo kršćani, pozvani i poslani. I lijepo je što i vaša župa danas ovdje i nas par, a recimo iz Sarajeva ili prijatelj Radio Marije. Dakle, tu smo i lijepo nam je ovdje doći i drago nam je ovdje doći i drago nam je i zbog velikodušnosti i dobrote Franjevaca ovdje Plehanskog samostana, ali i zbog misije naše. Htjeli bismo i mi malo dati podršku ovoj zajednici, ovom kraju, Posavini, ljudima koji još tako ne odriču se te ljubavi. Možda se pred nama često rađa to pitanje koja je budućnost naša ovdje ili ima li uopće budućnosti. Neko je to lijepo rekao, ako nadu svoju budemo vezali samo za zemlju, brzo ćemo ostati bez nade. Nadu treba vezati ili usmjeravati i prema nebu. Dok ima vjere i dok ima ljubavi prema Bogu i prema svome zavičaju, ne brinite hoće li biti budućnosti. Dakle, dovoljno je zavjeriti, pod navodnike, u naša srca ljudska i vidjeti ima li još ljubavi prema svome rodnom kraju. Ako imate vi stariji, mi stariji, onda će biti i u djeci. Ako nema u nama, neće biti niti u djeci. Nosimo jednu veliku odgovornost prema svojoj prošlosti, a i prema svojoj budućnosti, jer to je međusobno povezano. Da ja dalje ne propovijedam, o tom nam je fino Franjo propovijedao. Dakle, u svrhu oživljavanja ovoga kraja, Plehanskog samostana i svega toga, prenosimo mi svake mlade nedjelje u Svetu misu i drago mi je da se u to uključuje i Radio Odžak i televizija Posavine, a u tu svrhu i Fra Franjo ima nama dvije emisije na našem radiju, Radio Marije Bosne i Hercegovine, nekrologije Plehanskog samostana i kronologija Plehanskog samostana. Nije to samo jedno nostalgično vraćanje u prošlost, nego ako ne poznajemo prošlost, kako ćemo pustiti korijene, kako ćemo se povezati, a ako se povežemo sa prošlošću, naćemo snage i za budućnost i za sadašnjost. Dakle, u tom kontekstu otvorite ponekada Radio Mariju, ne možete frekvenciju, možete internet ili televiziju Radio Mariju Bosne i Hercegovine. Dobro je slušati radio iz svoje zemlje, zato što nas on, ne govorit će ništa protiv drugih, on nas informira, posjeća, povezuje i sa ljudima iz svoga kraja i sa rodnim zavičajem. Mi ćemo i nadalje rado biti dio ovoga projekta. Neka Bog blagoslovi sve ovo što su Franjevci ovdje započeli i Bogu ćemo povjeriti i sebe i našu budućnost. Hvala lijepa. Hvala pater Mati, Bogu dragom hvala, kako vi dole rekošte. Mi ćemo samo još kratko posjetiti se rasporeda za našu župu kroz sljedeći tjedan. Danas na 50-nicu na Duhove u našoj župi imamo 5 blagoslova polja. U 11 sati, znači u isto vrijeme kad smo imali i ovdje svetu misu, bio je blagoslov polja u Modranu, u filijalnoj crkvi svetog Nikole Tabelića i kod kapele u Gornjim Šušnjarima, dolje kod starog hrasta nekadašnjeg. U 13 sati imamo blagoslov polja i svetu misu u Božincima kod filijalne crkve, na groblju u Zelenikama i kod kapele Mali Plehan u Bukovcu.
Kroz sljedeći tjedan, sutra u ponedjeljak 10. lipnja, blažena je Djevica Marija, majka crkve. Kod nas su mise kroz tjedan redovne jutarnje u 7:30, ponedjeljak, utorak i srijedu. U ponedjeljak je patron župe u Garevcu u Bosanskoj Posavini, a sutra navečer u ponedjeljak počinje i trodnevnica Svetom Anti u Sijekovcu. U utorak ćemo osim jutarnje mise ovdje imati i 13. utorak na čast Svetom Anti u Modanu popodne u 16 sati. U srijedu 12. je samo misa ovdje na Plehanu i u srijedu započinju ovo ljetne, odnosno proljetne, kako već ide, kvatre. U srijedu, petak i subotu su kvatre, preporučamo post. U četvrtak je sveti Anto Padovanski, redovnik i svećenik i crkveni naučitelj. Mi ćemo ovdje na Plehanu imati misu jutarnju u 8 sati, a u 11 sati su slavlja u Bosanskoj Posavini, sveta misa patron župe u Gornjim Močilima Sijekovac, zatim patron župa u Bosanskoj Posavini su u Boću, Bukovici, Sivši i Sočanici. U petak 14. lipnja ćemo imati poslije podne ovdje navečer u 17 sati duhovnu obnovu s temom Isus i danas ozdravlja. Voditelj duhovne obnove je Fra Ivo Pavić. U subotu 15. lipnja na Svetog Vida mučenika u 9 sati ovdje na Plehanu započinje likovna kolonija u Vjersko-kulturnom središtu Plehan, likovna kolonija Plehan. Uz rad slikara i kipara slavit ćemo i Gvardijanov imendan, pa oni koji žele doći čestitak, dobrodošli. U 11 sati ćemo u subotu također imati blagoslov polja i svetu misu u Dažnici. Na Svetog Vida patron je župe Vidovice i tamo će biti također svečano slavlje u 11 sati sa svetom misom. U sljedeću nedjelju mise u našoj župi su redovne u 11 sati ovdje na Plehanu i u 11 sati blagoslov polja i sveta misa u Lupljanici kod Garonje. Iskreno zahvaljujemo svima koji su dali svoje priloge, bilo za uzdržavanje fratara u samostanu, bilo za gradnju crkve, muzejsko-galerijskog prostora ili samostana. Hvala svima koji su dali svoje priloge, bilo u hrani, bilo u radu i onima koji daju svoje priloge kod blagoslova polja. Na završetku ove svete mise još ću napomenuti ovo. Današnjom svetkovinom završavamo jedno liturgijsko razdoblje u crkvenoj godini. Završava se uskrsno vrijeme i sa sutrašnjim danom započinje zapravo drugi dio vremena kroz godinu u našoj liturgijskoj godini. Zato ćemo na završetku ove svete mise, pozdravljajući našu nebesku majku, zapjevati još jedan put Kraljice neba raduj se. Anđeli, čekamo vas. Kraljice neba raduj se, Kraljice neba raduj se, aleluja, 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 aleluja.
Veseli se i raduj, djevice Marijo, aleluja. Jer je uskrsnuo Gospodinu istinu, aleluja. Pomolimo se, Bože, koji si se udostojao razveseliti svijet uskrsnućem svoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista. Daj, molimo te, da po njegovoj majci, djevici Mariji, postignemo radosti vječnoga života. Po istom Kristu Gospodinu našem. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaš na početku, tako je sada i vazda i vijeke vjekova. Amen. Da se dostojiš svoju svetu crkvu ravnati i uzdržati. Tebe molimo, usliši nas. Molimo za sinodu Vrbosanske nadbiskupije. Oče nebeski, ti si nam po svome Sinu u znaku križa bio prepoznatljivi stijeg u svim kušnjama i nevoljama kroz našu dugu i burnu povijest. Danas proživljavamo nova iskušenja i izazove. Zato molimo snagu i svjetlo Duha Svetoga. Neka Duh Sveti uveća našu ljubav prema tebi i prema našoj mjesnoj crkvi, kako čvrstom nadom i nesebičnom ljubavlju kroz sinodu pristupili obnovi svega u Kristu. Neka nas u našem hodu u novosti života prati i zagovara blažena djevica Marija, majka crkve, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Za sve naše pokojne, pokoj vječni daruj im, Gospodine. I svjetlost vječna neka svijetli. Počivali u miru Božjem. Gospodin s vama. Blagoslovio nas i sačuvao svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Pođimo u miru. Klanjamo ti se.